5 godina stanovnici Novog Grada, nekadašnjeg Bosanskog Novog, upozoravaju da će ih od planiranog odlagališta nuklearnog otpada u Hrvatskoj dijeliti samo rijeka Una. Načelnik Novog Grada podsjeća da stanovnici vodu piju iz Une, da njome zalijevaju bašte, poje stoku. Mi više ne znamo na koji način da organizujemo život, čime će se ljudi baviti, a naravno kao i većina teritorije Bosne i Hercegovine i regiona, mladi ljudi već i ovako odlaze, bojimo se da će u stvari to biti kraj cijelog tog prostora. Ekspertski i pravni tim pokušat će spriječiti Hrvatsku da na Trgovskoj gori izgradi odlagalište nuklearnog otpada, poručuje ministar spoljne trgovine Bosne i Hercegovine. Čim ih potvrdi savjet ministara, kreću i diplomatske aktivnosti. Planiramo po verifikaciji ekspertnog i pravnog tima da delegacija, odnosno koordinacijono tijelo Bosne i Hercegovine za Trgovsku goru, ode u Hrvatsku, da razgovara sa hrvatskim vlastima i da se naši eksperti intenzivno uključe, kako bih rekao, od prvog trenutka kako bi bili veoma argumentovani u činjenicama kojima želimo da kažemo da je to za nas neprihvatljivo iz aspekta zdravlja stanovništva, životne sredine, naravno potencijalnog ugrožavanja Nacionalnog parka Una. Pokušali su već sa Hrvatskom da razgovaraju u Ministarstvu za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske, ali kažu da ih Hrvatska kao entitetsko ministarstvo nije smatrala pravom adresom. Najavljuju i mogućnost međunarodne arbitraže. Kada trebamo mi ustati sa tužbom pred Međunarodnim sudom, da li nakon dostavljanja po ESPO konvenciji određeni dokument od strane vlade Republike Hrvatske, ili već sada to će arbitri koji imaju veliko iskustvo u međunarodnim arbitražama voditi taj dio posla. Znači tu nema improvizacije. 2015. vlasti Novog Grada dobile su informaciju od kolega u Dvoru u susjednoj Hrvatskoj da je nekadašnja kasarna Čerkezovac na Trgovskoj gori moguća lokacija za odlagalište nuklearnog otpada iz elektrane Krško. Obje opštine organizovale su peticije i proteste kako bi to spriječile, jer se tada razmatralo više lokacija. U martu ove godine Hrvatski sabor odobrio je Čerkezovac za lokaciju. Iz Novog Grada upozoravaju da je ostalo malo vremena, jer Hrvatska odlagalište mora izgraditi do 2023. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.